Poštovani gospodine potpredsjedniče, kolegice i kolege, trebaju nam brojevi, rokovi, granice. Zašto? Brojevi nemaju stranačku boju, brojevi su jasni, objektivni, brojevi su fer. Rokovi nam trebaju da možemo planirati život, poslovanje, troškove, a granice moramo postaviti kako bismo znali kad ih netko prijeđe. Da, radi se o pandemiji. Vrlo su restriktivni kriteriji hrvatskih i europskih epidemiologa i predviđaju otpuštanje mjera u 3 kruga. Mi sada imamo brojeve za drugi krug. Kumulativna 14-dnevna stopa za RH je 180,8 na 100.000 građana i to na datum 1. veljače. Za drugi krug, za otvaranje kafića, restorana, za okupljanje 50 osoba potrebna je 14-dnevna incidencija ispod 200. Zašto nema odluka? Dogovorili smo se da ćemo se dogovoriti. Uz osmijeh je odgovorio uvaženi član stožera na upit novinarke kad možemo očekivati otvaranje ugostiteljskih objekata, nastavak normalnog života. Drago mi je da se bar netko smije u ovoj zemlji, u ovoj situaciji, ali to nije bio osmijeh znanstvenika i stručnjaka, to je osmijeh političara kojeg svakodnevno pitamo za komadić informacije i slobode. Zamislite, informacije i slobode. Je li to odgovor onih koji sa svih ekrana emitiraju ostanimo odgovorni? Samo pitam. I kad god se netko usudi sramežljivo dići ruku iz zadnje klupe i upitati care, gospodaru, kad otvaramo? Dobije odgovor, drugi imaju strože mjere. Budite zahvalni. Šta je sad? Šta se događa? Više ne slušamo struku, više ne pratimo broj zaraženih, postotke, sad uspoređujemo mjere. Ne čini se baš znanstveno. Liječnik neće pacijentu dati lijek koji dobiva pacijent na susjednom krevetu, nego baš lijek koji treba ovom pacijentu. Ako se već uspoređujemo sa drugima, spomenimo sve, ama baš sve izuzetke koji su se dogodili zadnjih godinu dana našeg preživljavanja. Dajte konačno inventuru svih nepoštivanja mjera u RH. I samo da znamo, virus ne pogađa svako tijelo na isti način. Hvala Bogu i moja majka u 87. se odlično oporavlja. Virus ne pogađa ni svaku državu podjednako. Neke su gospodarski feniksi, uvijek su bile, pa će se tako dići i iz ovog korona pepela. Neke su već bile na rubu provalije i dugotrajnost i besmislenost mjera će ih ili će nas sigurno gurnuti u ponor. Naročito nas gdje se ništa ne isplati raditi, gdje su vrijednosti izokrenute, gdje se donirana dječja hrana baca u smeće, gdje starci žive napušteni i zaboravljeni, gdje se divimo snalažljivima, a preziremo sposobne, gdje nema posla za mlade, gdje je svijest o građanskim pravima jezična i sadržajna nepoznanica. Oprostite, ali bolesno je sve ovo, malo od virusa, malo od čovjeka. A mladima koje love po parkovima jer ne mogu više biti bez kontakta i zabave, jer im je sve ovo besmisleno, jer žele živjeti život, jer ne žele gledati političare koji od sebe rade iznimke od pravila koje sami donose i sami stvaraju, jer im je dosta straha. Tim mladima umjesto ukora dugujemo ispriku. Oni će odraditi, odrobovati i otplatiti sve odluke osrednjih političara, malih ljudi i sitnih duša. Ne navodim ih na loše, volim naše mlade, ali im kao jedan od starijih ovdje poručujem da ih jako, jako dobro razumijem. Hvala lijepo.